Evo Elvedina, završena je ova sezona svjetskog skijaškog kupa, završnica u Zalbahu, dvije discipline, super veleslalom i spust. Juče, nažalost, odustajanje, danas 16. mjesto, ali možda je najbolje da gledamo sve u globalu. Ali evo, za početak, prvo ocjena ove dvije posljednje utrke u Zalbahu. Ko je pratio utrku, uvidio je da sam imala jako dobru brzinu jučer. Prije ispadanja sam bila najbrža i sa dosta velikom prednošću. Nažalost, nisam uspjela završiti. Danas sam isto startala jako dobro. Imam prva dva prolaza jako dobro, međutim, danas je baš trebalo da se ima sreće sa vremenom. Dosta je vjetar puhao i tačno prije broja 19 su došli oblaci, tako da vidljivost nije bila ni blizu kao brojevima prije. Ali opet sretna sam da sam uopće došla u finale u Salbah. Upoznala sam stazu za svjetsko prvenstvo naredne godine i mislim da je ovo jako dobra sezona i dobar početak za nastavak moje karijere.